Poštovani gledaoci, lijep pozdrav. Gledate prvo novembarsko izdanje Info Novi Grad. I ove sedmice za vas smo pripremili. Usvojen nacrt budžeta općine Novi Grad Sarajevo za 2022. godinu u iznosu od 43 miliona i 122 hiljade konvertibilnih maraka. A krajem prošle sedmice započela je sadnja novih stabala u ulici Džemala Bjedića, nakon što je prilikom rekonstrukcije i proširenja ulice izvršeno uklanjanje većeg broja stabala, ove jeseni bit će zasađena 252 nova stabla. Općina Novi Grad Sarajevo i ove godine će pružiti podršku javnoj ustanovi Gerontološki centar Sarajevo sredstvima u iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka. Ovim sredstvima kroz dugogodišnju saradnju općina pomaže Gerontološki centar pri realizaciji njihovih potreba sa ciljem da se starijim osobama, korisnicima centra, osiguraju što bolji uslovi za boravak. A bolje uslove za život i školovanje predstavnici općine poželjeli su i mladima, za koje je ova lokalna zajednica i ove godine izdvojila značajna sredstva. Riječ je o stipendiranju 4 djevojke i mladića bez roditeljskog staranja, kojima općina ovim stipendijama želi barem malo olakšati period studiranja. Kako su i šta rade više od 200 mališana koji su od septembra krenuli u potpuno novi obnovljeni vrtić Vjeverica na Lipašinu polju, saznali smo u razgovoru sa odgajateljima. A saznali smo mnogo i o našoj bliskoj historiji na promociji knjige Sve naše istine autorice penzionisane dobrinske učiteljice Samije Avdagić. A ulica Džemala Bjedića posljednjih nekoliko dana zaista je novo lice Novog Grada. Nakon što je prilikom rekonstrukcije i proširenja ulice koju općina Novi Grad realizira u saradnji sa Ministarstvom saobraćaja kantona Sarajevo, izvršeno uklanjanje određenog broja stabala ove jeseni bit će zasađeno više od 250 novih stabala. Na licu mjesta razgovarali smo sa načelnikom Efendićem. Evo što je kazao. Mogu reći da je ova ulica primjer kako bi trebao izgledati cijeli Novi Grad, kazao je načelnik općine Novi Grad u ulici i o ulici Džemala Bjedića. U zadnje dvije godine toliko toga se promijenilo da je zaista teško i prepoznati ovaj prostor. Imamo tu bingo centar koji je izgrađen prije nekih godinu dana, u sklopu kojeg imamo i najveće kino u Bosni i Hercegovini, tako da je to postalo jedno mjesto okupljanja svih stanovnika Novog Grada, ali i ostali u Sarajevu. Osim toga, dakle, evo, radila se rekonstrukcija ulice Džemala Bjedića sa proširenjem sa 2 na 4 kolovozne trake uz sve što je to pratilo. U prošloj godini radilo se na instalacijama, u ovo je završena sama saobraćajnica, dodaje Efendić, o ovom projektu koji općina Novi Grad realizuje zajedno sa Ministarstvom saobraćaja kantona Sarajevo. Ono što je na neki način novina u projektima koje radimo od ove godine, bez obzira da li se radilo o dječjim igralištima, sportskim igralištima, saobraćajnicama, parkinzima, uvijek to pratimo i sa hortikulturom. Evo, i u ulici Džemala Bjedića umjesto 114 stabala koliko ih je moralo biti uklonjeno da bi se ovaj prvi dio ulice Džemala Bjedića rekonstruirao, zasađeno je novih 250. Tako da to je nešto što, dakle, radimo u svim našim projektima, bilo da se radi o parkinzima, igralištima i tako dalje. Hortikultura bi trebala biti sastavni dio koji upotpunjuje i uljepšava ambijent, te iz ekoloških razloga važno što više zelenila u gradskim sredinama, stava je načelnik, dodavši da općina Novi Grad Sarajevo kroz aktivnosti na realizaciji investicionih projekata i sporazuma sa kantonalnim javnim komunalnim preduzećem Park ove godine finansira sadnju oko 700 novih stabala različitih vrsta na više od 20 lokacija. Kenan Erović, inženjer hortikulture, kazao je da su među sadnicama zastupljeni četina, grab i bagrem. Trenutno je u pripremi, dakle, izvođenje hortikulturnih radova na kružnom toku i on će biti završen u narednih 15 dana i imat ćemo ostrovo prije semafora kod zgrade Miljacke. Također treba napomenuti da općina realizuje, dakle, jesenju sadnju i trenutno su u ulici Kurta Šarka izvodi jesenja sadnja kako bi poboljšali kvalitet življenja građana općine Novi Grad. Zanimljivo je reći da je ulica Džemala Bjedića prije naziva Džemala Bjedića vodila skroz do Iliđe i zvala se Iliđanska. Bila je poplaćana kaldrmom i taj jedan dio te kaldrme je stavljen oko kružnog toka upravo na ulici Džemala Bjedića.
Također, u narednom periodu sve glavne saobraćajnice bit će oplemenjene novim drvećem, dopunom na mjestima gdje nedostaju, kao i sadnjom novih stabala na mjestima gdje ih nema, kako bi novogradska naselja bila ljepša i ugodnija za življenje sa što više zelenila. A nakon zabilježenog u ulici Džemala Bjedića, naša ekipa uputila se u vrtić Vjeverice koji je početkom septembra počeo sa radom i koji trenutno pohađa više od 200 mališana u 9 različitih odgojnih grupa. Da li su se mališani navikli i kako su zadovoljne odgojateljice javne ustanove i djece Sarajeva, saznali smo u nastavku priče. Na radost brojnih mališana i njihovih roditelja, od 1. septembra počela su sa radom dva nova vrtića u općini Novigrad Sarajevo, vrtić Vjeverica u A fazi Alipašinog polja, čija su rekonstrukcija i opremanje završeni početkom marta ove godine, i novo obdanište u sklopu škole u Mihanaču Vidina u naselju Boljakov potok. Obdanište Vjeverica otvorilo je vrata za više od 200 mališana raspoređenih u 9 odgojnih grupa, te zasigurno je jedno od najboljih obdaništa u kantonu Sarajevo i šire sa odličnim uslovima za boravak djece, kaže nam Sanita Sarajčić-Kadrović, pedagogica organizacione jedinice u Novom gradu. U vrtiću Vjeverica trenutno je 206 djece, borave u 9 odgojnih grupa, 6 odgojnih grupa su ranog uzrasta, 2 grupe od 1 do 2 i 3 grupe od 2 do 3 godine. Imamo 2 odgojne grupe u 4. godini života, jednu u 5. i jednu u 6. godini. S njima rade profesori predškolskog odgoja i medicinske sestre pedijatrijskog smjera u ranom uzrastu zajedno sa odgajateljima. Ovaj vrtić nalazi se u posebno izolovanom dijelu naselja Alipašino polje sa dosta zelenila i dječjim igralištima, te je odlična platforma za nesmetano i zdravo odrastanje, edukaciju i druženje sa vršnjacima. Gospođa Kadrović dodala je da općina Novigrad već godinama unatrag vodi računa o stanju u javnoj ustanovi djeca Sarajeva, a pomoć nije izostala ni u vrijeme pandemije koronavirusa. Općina Novigrad i načelnik Semir Efendić i u doba pandemije sa raznim donacima je pomagao javno ustanovu, podržavao njen rad sa donacijom higijenskog materijala za djecu i raznim drugim, sve ono što nam treba za adekvatan rad sa djecom. Iako su rekonstrukcija i uređenje vrtića koštali 2,1 miliona konvertibilnih maraka, zahvaljujući općini Novigrad i Ministarstvo obrazovanja kantona Sarajevo, milioni osmijeha zadovoljnih mališana i njihovih roditelja ne mogu se uporediti ni sa jednom cifrom na svijetu, kazala je pedagoginja, dodavši da su uslovi u ovom kao 11 drugih vrtića na području Novog grada odlični, te da su liste čekanja konačno smanjene. Općinsko vijeće Novigrad Sarajevo na održanoj 8. radnoj sjednici krajem proteklog mjeseca usvojilo je nacrt budžeta općine za narednu godinu u iznosu od 43 miliona 122.000 konvertibilnih maraka. I u predstojećoj godini na području općine Novigrad Sarajevo bit će nastavljena realizacija kapitalnih projekata, ali i socijalnih programa. Neće izostati stipendiranje učenika i studenata, podrška sportskim klubovima, zatim pomoć porodiljama, jednokratna izdvajanja za borce i socijalno ugrožene stanovnike i druge. Nacrt budžeta bit će upućen u javnu raspravu koja će trajati 21 dan, a materijal će biti dostupan na zvaničnoj web stranici općine, te će biti objavljen i u jednim dnevnim novinama, tako da će svi oni koji budu zainteresirani imati priliku da vide planirano. Općinsko vijeće Novigrad Sarajevo na održanoj 8. radnoj sjednici usvojilo je nacrt budžeta općine za narednu godinu u iznosu od 43 miliona i 122 hiljade konvertibilnih maraka. Nacrt budžeta bit će upućen u javnu raspravu koja će trajati 21 dana, a materijal će biti dostupan na zvaničnoj web stranici općine, te će biti objavljen i u dnevnim novinama, tako da će svi oni koji budu zainteresovani imati priliku vidjeti planirano. Javna rasprava o nacrtu budžeta održat će se u svim mjesnim zajednicama na području općine Novi Grad, svi zainteresovani subjekti, savjeti mjesnih zajednica, klubovi vijećnika koji participiraju u općinskom vijeću, organizacije i svi građani imat će mogućnost učestvovati u javnim raspravama i iznijeti svoje prijedloge, sugestije i primjedbe, te time dati doprinos da budžet općine za ovu godinu bude što kvalitetniji. I u predstojećoj godini na području općine Novigrad Sarajevo bit će nastavljena realizacija kapitalnih projekata, ali i socijalnih programa. Neće izostati stipendiranje učenika i studenata, podrška sportskim klubovima, pomoć porodiljama, jednokratno izdvajanje za borce i socijalno ugrožene stanovnike. Planirana su i sredstva za dovršetak ranije započetih
započetih kapitalnih projekata te drugih infrastrukturnih projekata, kao što su izgradnja vodovodne i kanalizacione mreže, rekonstrukcija i asfaltiranje lokalnih puteva, trgova, parkinga i mostova, izgradnja šetališta, igrališta i parkova i drugih projekata koji su značajni za život stanovnika najmnogoljudnije općine u kantonu Sarajevo. Pred nama je javna rasprava, još ćemo izanalizirati. Službe su dale svoje prijedloge i konsultujući normalno, one su stalno u kontaktu sa potrebama sa terena i došli smo do 43 miliona maraka i na prihodovnoj i na rashodovnoj strani i to mislimo da je to neki okvir koji ima dovoljno utemeljenja da ga ovako na bazi svih zakona i propisa i odluka koje prati ovaj budžet i predložimo ovako kakav jeste u javnu raspravu. Usvojen je izvještaj o realizaciji odluke o stipendiranju učenika i studenata sportista za takmičarsku sezonu 2020-2021, a vijeću je predočena informacija o izvršenju budžeta za period 1. januar 30. septembar kao informacija o realizovanim aktivnostima kantonalnog javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija na području općine. O aktivnostima koje su rađene na području Novog Grada prisutne informisao Adnan Šerak, izvršni direktor Vika za sektor kanalizacije. Ono što želim istaći, stvarno, evo ja sam za prvih 6 mjeseci, kako sam imenovan na funkciju izvršnog direktora vodovodu za sektor kanalizacije, mogu reći da rad sa službama u Novog Grada je stvarno dobar. Nemamo nikakvih problema. I to je nekakva moja pohvala za suradnju, jer i ono što je bilo nekakvih problema ili nekakvih zastoja rješavamo na nekako obostrano zadovoljstvo. Imali ste vjerojatno priliku da pročitate izvještaj, da nije bilo problema sa vodosnabdijevanjem, osim onda kada su rađene rekonstrukcije i opravke na vodovodnoj mreži. Da je VIK radio u 2021. godini nadzor, jel, kad je u pitanju vodovodna mreža u ulicama Safeta Zajke, Džemala Bijedića, gdje se radio kružni tok na 9. transverzali i u Džemala Bijedića izmještanje vodovodne mreže. Izvršene su rekonstrukcije vodovodne mreže iz sredstava EBRD-a u ulicama Bulevar Mimar Sinana, Trg Solidarnosti, Bulevar Meše Selimovića, te rekonstrukcija pumpne stanice Alipašin most. Urađeni su projekti za vodovodne mreže u ulicama Safeta Zajke, Kralja Stjepana Tomaševića, te projektni zadaci za Hidroflex postrojenje u ulici Briješće Brdo, naveo je Šerak. Kanalizaciona mreža radila se u nadzoru u ulici Safeta Zajke, Donjete Lalovo polje, a početkom idućeg mjeseca u planu je izgradnja kanalizacione mreže dužine 470 metara u ulici Senada Poturka Senčija. Vijećnicima je prezentirana informacija o izgrađenosti i rekonstrukciji sportskih igrališta, o čemu je govorio Nermin Kahrović, šef odsjeka službe za investicije i komunalne poslove. On je kazao da na području općine ima ukupno 54 sportska igrališta, od čega su 2 igrališta pod nadzorom javnog preduzeća Lokom. Ono što treba reći jeste da općina Novi Grad, što se tiče aktivnosti finansiranja aktivnosti u vezi sa sportskim igralištima, to radi na 3 načina. Prvo je, kroz budžet svake godine ima stavka za rekonstrukciju i izgradnju novih sportskih igrališta. Druga je hitne intervencije sa Lokomom na dječjim sportskim igralištima. I treći način je direktno preko kapitalnih projekata finansiranje sportskih igrališta. U budžetu općine Novigrad svake godine planiraju se financijska sredstva za rekonstrukciju postojećih i izgradnju novih sportskih igrališta, kao i za hitne intervencije na postojećim igralištima. Općina je u proteklom periodu izgradila 12 sportskih igrališta, dok je u protekle 2 godine urađena sanacija i rekonstrukcija 16 sportskih igrališta. Za održavanje sportskih igrališta nadležno je kantonalno javno-komunalno preduzeće Park, međutim igrališta se ne održavaju redovno, što predstavlja problem za njihovo korištenje. Općina Novi Grad svake godine potpisuje sporazum sa javnim preduzećem Lokom za vršenje hitnih intervencija na dječjim i sportskim igralištima kako bi osigurala našoj djeci i omladini normalne uslove za sportske aktivnosti.
Shodno navedenom, vijeće je donijelo zaključak da se napravi plan aktivnosti za sprječavanje i zaštitu javne imovine, igrališta i spomen obilježja, koja su sve češće meta vandala, kao i da se u ovu problematiku više uključi nadležna policija. Općina Novi Grad Sarajevo i ove godine će pružiti podršku javnoj ustanovi Gerontološki centar Sarajevo sredstvima u iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka. Ovim sredstvima kroz dugogodišnju saradnju Općina Novi Grad pomaže Gerontološkom centru Sarajevo pri realizaciji njihovih potreba sa ciljem da se starijim osobama, korisnicima centra, osiguraju što bolji uslovi za boravak. Općina Novi Grad nastavlja sa podrškom organizacijama koje brinu o najosjetljivijim kategorijama našeg društva, djeci i starijim osobama. Tim povodom je potpisan sporazum u vrijednosti od 10.000 konvertibilnih maraka između općine Novi Grad i Gerontološkog centra. Zahvaljujem se doista onome na dosadašnjoj saradnji sa javnom ustanovom Gerontološki centar, sa svim dosadašnjim direktorima, sa uposlenicima koji tamo rade jako težak i odgovoran posao. I obaveza je ove lokalne zajednice, mi smo to prepoznali, da finansiramo neke njihove aktivnosti. Sarađivat ćemo i dalje i obaveza nam da sarađujemo i da pomažemo, kao što pomažemo djecu, omladinu, imamo obavezu da je pomažemo i osobe starije životne dobi, najstarije osobe koje su u stanju potrebe, tako da nema razloga da ne nastavimo saradnju. Mi smo i za iduću godinu planirali isti nivo novčanih sredstava. Dodao je da se radi o nastavku dugogodišnje saradnje, a općina Novi Grad također pomaže i porodično savjetovalište, disciplinski centar koji je dobio naziv odgojno-obrazovni centar, kao i druge institucije koje vode brigu o ranjivim kategorijama stanovništva općine Novi Grad. Konkretno, evo, mnoge su potrebe u našem domu, baš smo dugo i razmišljali šta je najpotrebnije. Prvenstveno, smo planirali sterilizator koji je za potrebe ambulante našeg doma i PVC vrata, jer zaista imamo zbog kupanja korisnika stolarija koja je dotrajala, tako da ćemo uspjeti u onom dijelu kojem možemo u skladu sa ovim iznosom sredstava. Želim da se zahvalim na dosadašnjoj saradnji sa općinom Novi Grad, na svijesti koju općina ima za potrebe ovih naših korisnika, osoba treće životne dobi i ponovo da se zahvalim na doprinos koji su do sad davali, nadam se da će nastaviti. Gerontološki centar je javna ustanova socijalne zaštite koja se bavi problemima starenja i starosti, te zavisno od potreba starih, hronično bolesnih, invalidnih, iznemoglih i drugih osoba koji nisu u stanju da se same o sebi staraju, obavlja socijalnu, zdravstvenu i servisnu djelatnost primjenom institucionalnih i van institucionalnih oblika zaštite. Pored zdravstvene njege, ovdje se organiziraju razne sekcije od muzičke, literarne, domaće radinosti, a radovi vrijednih ruku korisnika centra mogu se vidjeti na samom ulazu u centar. Općina Novi Grad kontinuirano pomaže ovu instituciju, pa i u vrijeme pandemije koronavirusa civilna zaštita općine Novi Grad trudila se da obezbijedi sve uslove kako bi štićenici centra bili što više zaštićeni s obzirom da su ugrožena kategorija. Općina Novi Grad Sarajevo i ove godine izdvojila je financijska sredstva za stipendiranje djece bez roditelja. U zgradi općine potpisani ugovori sa 4 mladića i djevojke koji se školuju na visokoškolskim obrazovnim ustanovama. Projekat, tačnije stipendije, kojeg općina Novi Grad realizira putem Fonda za pomoć djeci bez roditelja, bare malo će olakšati ovim sjajnim mladim ljudima koji ne odustaju od nauke i obrazovanja, bez obzira na životne izazove. Detalji u nastavku. Fond za brigu o djeci bez oba roditelja formiran 1996. godine sa namjerom da se pomogne djeci bez roditeljskog staranja, pri osnivanju je imao 171 dijete sa područja Novog Grada i 241 dijete sa područja kantona Sarajevo. Oni koji su bili sa fondom i koji su provodili aktivnosti sa fondom, od stipendiranja, od upisa, od pomoći pri nekim drugim aktivnostima, zaposlenja, nabavke trafika za neku djecu, trafika za prodaju. Tako da mi smo zadovoljni, nismo imali nikakvih problema sa tom djecom. Možda jedan, dva slučaja bili su malo pokrenuli drugačijim putem, ali smo ih vratili, poslušali nas djeca, poslušali su staratelji naše savjete i sve je danas otprilike stanje tih ljudi, te djece je jako dobro. Ove sedmice potpisani su ugovori o stipendiranju 4 djece. Jako dobre 4 djece, jako dobre. Znači, koje uče, evo, neki će izaći vrlo brzo završit će školovanje, naravno javit će se novi. Mi smo
spremni da prihvatimo i te nove. Za ove potrebe novčana sredstva obezbjeđuje općina Novi Grad, ovaj putem granta za nevladin sektor ili organizacije humanitarnog karaktera, organizacije koje se bave posebnim populacijom stanovništva, tako da kažem, i ovaj visina novčanih sredstava je 4.500 maraka. Iznos stipendije je 100 maraka mjesečno u trajanju od 9 mjeseci, dodaje Delalić, istakavši da je neopisiva sreća sa ovom djecom dijeliti puteve napretka bez obzira na životna iskušenja. Faris Šatera upisao je 3. godinu Mašinskog fakulteta u Sarajevu. Pa znači da neko stoji iza nas, mislim, pomaže dobro imati svaki mjesec par stotina, da knjige, materijale, izaš na kafu i tako. Prema statističkim podacima, u posljeratnom periodu primjetan je sve veći broj djece koja su roditelje izgubila kroz teške bolesti, saobraćajne i druge nesreće, a koji su nerijetko primorani da se sami bore kroz život. Projekat kojeg općina Novi Grad realizira putem Fonda za pomoć djeci bez roditelja, barem malo će im olakšati životni put do stjecanja univerzitetske diplome. A kako to obično biva, za kraj emisije slijede crtice iz kulture. Naime, i ove sedmice zabilježili smo jednu sjajnu promociju knjige koja će zasigurno ostati kao vrijedan i važan trag jednog dijela historije u našoj zemlji, a tiče se žena, odnosno građana Dobrinje koji su period ratne okupacije pokazali i dokazali šta sve složnost može. Za vrijeme opsade Sarajeva naselje Dobrinja bilo je u specifičnom položaju, ali kako to biva u teškim vremenima, stanovništvo Dobrinje se samo organizovalo i o poduhvatima običnih građana ovog naselja napisale su se mnoge pjesme i filmovi. Nedavno je napisana i knjiga posvećena ženama Dobrinje i svim ženama grada Sarajeva za njihov doprinos tokom rata. Napisala je penzionisana učiteljica škole Osman Uri Hadžić Sami Avdagić, koja je ranije pisala i izdavala i zbirke pjesama za djecu. Knjiga kao knjiga nastala je prije 25 godina, ratno doba, naveče, bez svijeću, bez igdje ikoga, oni na liniji. Jednostavno sjetila sam se toga danas da sam srela majku koja je izgubila sina, onda sam zapisala negdje. Drugi dan se sjetim ovog, onoga, onda naveče u dokonosti da ne poludim, to negdje spajam. Tako, i ne znajući, nastaju priče. Kad se rat završio, to je negdje palo u zaborav. Spremate kuću, list po list, tamo nađu, saberi, tamo, vamo. Pomalo to nekako skupim. I padne mi na pamet da ja, kad sam se penzionisala, idem ja to uvezati. Mi u školi nismo dobili mogućnost pričati i djeci, bar u malim segmentima dati do znanja šta se prošlo. Jer možda je žalosno što mene moji roditelji nisu napisali kroz što su prošli, možda bi ja drugačije doživljavala sve ovo. Onda sam napisala te priče, malo ih uozbiljila, ali prije toga sa svima obavila razgovor koji su živi, da li ja smijem o njima to napisati. Nažalost, danas ih nekih nema, neki koji su preživjeli dobili su knjigu. Ne mogu reći drago mi je, ali znate, emocije su čudna stvar. Kad vidite da je neko zaplakao i prepoznao svoj segment iz života i rekao sam i ja sam to bila zaboravila ili bio zaboravio, a vi ste me podsjetili. Nekako mislila sam, da li sam ja Bože krivo što sam posjetila, a oni kao da su to prepoznavali. Kaže, ne sam ja u negativnom smislu. Velika ti hvala što se to zapisalo, što znamo. Hvala ti jer sam to bila zaboravila, bio zaboravio i tako dalje, tako dalje. U knjizi nema ona puno listova, 90-ak, ali ima puno duše, emocije i istine, gdje mi je jako drago da opisuje naše žene Dobrinjke, pogotovo žene u bijelom, koji su dali nemjerljiv doprinos u našem odbrojeno-osloboditeljskom ratu 92. i 95. To je jedna draga, plemenita učiteljica, prava Bosanka. To se danas i vidjelo iz njenih emocija, iz njenog govora. Načelnik Efendić je na poziv autorice s oduševljenjem došao na promociju knjige. Mogu reći da ona osoba koja odiše jednom posebnom energijom, zaista. Ova sama promocija je bila prilično spontana, ugodna i vidjelo se da je sve to bilo iskreno, da svi ljudi koji su došli, da su došli sa jednim osjećajem povezanosti sa Samijom, a ona je ovako kao osoba
i dalje zrači jednom pozitivnom energijom, pokušava ljudima skrenuti pažnju na sve ono što je lijepo oko njih, na njihovu obavezu u vezi sa sredinom u kojoj žive, od onih sitnih papirića koje bi svi trebali pomeriti sa ulice pa do toga da vidimo one stvari koje su lijepe i dobre među nama. Tako da evo, mislim da je zaista bogatstvo sve one generacije djece koje su prošle kroz njezine razreda, koje im je ostavila išta od tog svog pozitivnog pristupa na svijet, od tog samopouzdanja, jednog ljepšeg gledanja u odnosu na depresiju koja nas okružuje u vremenu u kojem smo danas. Ona to pokazuje evo i današnjom promocijom svoje knjige. Onda u tim noćima u svijeću da čovjek ne poludi, pronalazila sam načina da zapisujem nešto što se tokom dana dešavalo oko mene. Mi kao prosvjetni radnici imamo sreću da bezbroj ljudi upoznamo, kazala je autorica koja je ovom knjigom ostavila trajni pečat i pisani trag na jedan dio historije koji nikada ne smijemo zaboraviti. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Do sljedećeg susreta, doviđenja.